Jesmo svi? Mogli smo. Evo, Elan, možete reći je li istraga dovršena, što sad slijedi, ko je sve uhićen? Dakle, policijski službenici i policijske uprave Splitsko-dalmatinske i Šibensko-kninske u koordinaciji sa upravom kriminalističke policije su dovršili kriminalističko istraživanje nad 4 osobe zbog osnova sumnje da su počinili kazneno djelo iz članka 15 Zakona o međunarodnim mjerama ograničavanja. Ko su ti ljudi zapravo? Kako dakle, su svojstvo bili? Utvrđeno je kriminalističkim istraživanjem da se radi o 58-godišnjaku koji je kao prvo osumnjičeni u svojstvu kapetana organizirao još 3 osobe starosti od 34 do 50 godina zajedno s još 2 osobe kao putnici na plovilu Irina VU i koji su u mjesecu listopadu 2022. godine isplovili iz međunarodnog. Jesu li oni bili, zašto li se stavljaju na teret, dakle jesu li bili obavješteni da je plovilo blokirano? Tako je, kapetan je dobio obavijest, njemu je uručena obavijest o međunarodnoj mjeri ograničavanja raspolaganja imovinom, odnosno plovilom Irina VU. Komu je uručio, od koga je dobio obavijest? Kako je to? Od ovlaštene osobe sa područja policijskog uprave Šibensko-kninske, dakle ne iz ministarstva unutarnjih poslova, nego iz drugog ministarstva. Je li to bila usmena obavijest ili napismena? Pismena. Pismena obavijest. Jel nam možete reći što sada slijedi, kakva je sad procedura? Dakle, oni su uz kaznenu prijavu privedeni pritvorskom nadzorniku policijske uprave Šibensko-kninske, slijedi ispitivanje na državnom odvjetništvu i nakon toga će državni odvjetnik donijeti odluku ili odnosno predložiti da idu kod istražnog suca koji će odlučivati o mogućem zadržavanju u pritvoru ili će ih pustiti na slobodu da se brane sa slobodom. To je to. Sam dobro razumio, on je dobio tu pismenu obavijest uoči isplovljavanja, znači istopa. Ranije. Pominje se nešto isto. To je to što za sada. Je li možda se sada zna koliko su bili plaćeni za to što su? To, te detalje, ne možemo ništa govoriti. A je li policija ima saznanje? Ne možemo o tome govoriti ništa. Dobro. Putem ruškog kapetana ili nekoga? Ko je ovlaštena? To je ovlaštena osoba, a to vi morate. Dobro, ali ovlaštena osoba, s obzirom da su kapetan tamo bili na Morteru i u Šibeniku, jedan i drugi su smijenjeni, ko je u ovom slučaju ovlaštena osoba? To pitajte njih. Ova informacije su za drugog. Kapetan, ovi kapetan. Novi ocen, kako se... Dobro.